Djeco, danas ću vam pročitati biblijsku priču, prepričanu za djecu, prema Evanđelju po Luki i Mateju. A priča se zove Božićna priča. Prije mnogo godina živio je u malom gradu Nazaretu tesar po imenu Josip sa svojom ženom Marijom. Jednoga dana Mariji se ukazao anđeo i rekao je: "Ne boj se, Marijo, donijet ćeš na svijet Sina Božjeg i daćeš mu ime Isus." Kad se približio dan porođaja, Marija i Josip krenu sa svojim magarcem na put od Nazareta do Betlehema. Car August želio je saznati koliko ljudi živi u njegovu carstvu i zato je svatko morao poći u svoje mjesto rođenja da se upiše. Josip se rodio u Betlehemu, pa je tako sa svojom ženom krenuo namo kako bi ga mogli upisati u popis stanovnika. Put do Betlehema bio je dug. Za Mariju je taj put bio vrlo naporan, a Josipa su od duge hodnje boljele noge. Uvečer su Marija i Josip konačno stigli do grada. Sada je trebalo naći prenoćište. Išli su od kuće do kuće i kucali na sva vrata, ali ljudi su prema njima bili vrlo nesusretljivi i nitko ih nije pustio u svoju kuću. Marija je bila sve žalosnija. Osjećala je da će uskoro roditi dijete. Kako da ga rodi ako nigdje ne nađu prenoćište? Konačno im je jedan čovjek pokazao staju pokraj svoje kuće, a u staji je bio vol. Onamo su se sklonili, sad su bar imali krov nad glavom, a vol i magarac su ih grijali. U noći je Marija rodila sina i nazvala ga Isus. Povila ga je u pelene i položila u jasle. Na polju kraj grada pastiri su čuvali ovce. Tada se dogodilo nešto čudesno. Pojavio se anđeo i progovorio: "Ustanite, navješćujem vam veliku radost." I odjednom se uz anđela stvorila velika nebeska vojska koja je hvalila Boga i govorila: "Slava Bogu na visini, a mir ljudima na zemlji." Danas se u gradu Betlehemu rodio Božji sin, koji će spasiti cijeli svijet. Pođite onamo i naći ćete dijete u jaslama. Kada su pastiri to vidjeli i čuli, krenuli su odmah na put. Stigavši u grad, našli su ondje Mariju, Josipa i dijete. Kad su pastiri ugledali dijete, vrlo su mu se razveselili i duboko su mu se poklonili. Onda su ispričali što im je rekao anđeo na polju. To je dijete, dar Božji i znak njegove ljubavi prema ljudima. Ono će svijetu donijeti veliku radost. A Marija je čuvala sve te događaje u svojem srcu i razmišljala o njima. Tada su se pastiri vratili na polje svojim ovcama. Hvalili su Boga za sve što su čuli i vidjeli, jer sve je bilo onako kako im je rekao anđeo. Iste su noći 3 mudraca s istoka ugledala zvijezdu, tek što se pojavila na nebu. Ona im je prorekla rođenje jednog kralja. Slijedili su zvijezdu sve do Betlehema. Zvijezda ih je vodila cijelim putem, sve dok nije stala pred stajom u kojoj je ležalo dijete. 3 su mudraca ušla u staju i ondje ugledala dijete Isusa. Kleknuli su pred Isusa i darovali mu zlato, tamjan i smirnu, te zahvalili Bogu što se rodio spasitelj svijeta.